Dobar dan, ja sam dr. Luka Bilić iz Poliklinike Bilić Vision. Ako ste u 40. ili 50. i počeli ste nositi naočale za čitanje, možda razmišljate o rješenju koje će vam olakšati svakodnevni život. U ovom videu objasnit ću razlike između dvije metode koje nudimo, Presbeyond i Premium Leću Galaxy. I pomoći ću vam da razumijete koja metoda bi mogla biti najbolja za vas. Tko je idealan kandidat za Presbeyond, a tko za ugradnju leću? Prvo, važno je znati da je prvi korak pregled i detaljna dijagnostika. Tek tada se utvrđuje jeste li kandidat za jednu od ovih metoda i koja je najprikladnija za vas. Presbeyond preporučujemo uglavnom mlađim pacijentima, u kasnim 40. i ranim 50. koji su počeli nositi naočale za čitanje. Idealni kandidati obično imaju minus dioptriju, iako je moguće raditi sa svim dioptrijama. Sa druge strane, Premium Leća Galaxy najčešće je idealno rješenje za pacijente iznad 55. godine. Nju preporučujemo onima koji žele trajno rješenje, neovisno o tome imaju li već razvijenu mrenu ili samo žele spriječiti njen nastanak u budućnosti. Cilj je da svaki pacijent dobije personalizirano rješenje prema svom stanju vida, životnim navikama i stilu. Glavne prednosti Presbeyond laserske operacije skidanja čitalačke dioptrije su da je manje invazivan zahvat, sa bržim oporavkom i povoljnijom cijenom. Presbeyond je idealno rješenje ako se želite riješiti naočala za čitanje na jednostavan način. Kod Presbeyonda oba oka rade zajedno kako biste mogli jasno vidjeti na različitim udaljenostima. Premium Leća Galaxy pruža pak trajno rješenje koje daje oštar vid na svim udaljenostima i spriječava nastanak sive mrene. Kod mlađih pacijenata Presbeyond ponekad može zahtijevati manju naknadnu dokorekciju nakon 5 do 7 godina, dok je Galaxy doživotno rješenje. Odabir metode ovisi o vašoj dobi, dioptriji i životnom stilu. Svi naši pacijenti žele jasno vidjeti, ali i osjećati sigurnost u odabiru. Zato je razgovor sa oftalmologom ključan. Zajedno pronalazimo rješenje koje najbolje odgovara vašem vidu i vašem životnom stilu. Ovo nije samo medicinska odluka, već i korak prema slobodi od naočala. Ako ste zainteresirani i želite saznati koja metoda je najbolja za vas, prvi korak je detaljan pregled u Poliklinici Bilić Vision. Naši stručnjaci će vas voditi kroz proces i pomoći vam da donesete najbolju odluku za vas. Rezervirajte svoj pregled već danas.